Umjetnost je za mene način života. Umjetnost je, ajmo reći, sredstvo pripitomljavanja čovjeka, da tako kažem. Čovječanstvo je dosta vrlo divlje, koje neprestanom ratu, neprestanom stvaranju i razaranju. Umjetnost jest onaj vrh stvaralački. Umjetnost je iznad nacije, politike, vremena. To ne postoji recept. Kao kada kažeš kako se čovjek može zaljubiti u nekog muškarca ili ženu ili ovako nešto. To se ili dogodi ili ne dogodi. Tu nema recepta. Cijeli život živim okružen sa slikama, moji roditelji su u mojoj kući i stanovima gdje su bili slike, umjetnine, vrhunskih hrvatskih umjetnika. Čitao sam enormno puno ko klinac, volio ću kazalište, o koncertima, da ne govorim, u punom rasponu, od roka, džeza, pa sve do klasike. Upoznavanje, pružanje mogućnosti susreta sa umjetnošću je posebno u Hrvatskoj sve lošije i lošije. Tako da nije ni čudo da mlađe generacije čak nemaju ni šansu sresti se s umjetnošću, kamoli se zaljubiti. Bilo kojoj formi umjetničkog izražavanja. To vredi za kulturu, prepoznat baštinu i tako dalje. Ne mogu jer ne znaju, nisu krivi. Ima jedan moment koji mi je važan u životu. Mislim da je odredio da ipak mi to postane profesija, a to je kad sam u Hagu vidio Vermeerov Pogled na Delft, u kojem sam tada stanovao. To je bilo davno, bio sam gimnazijalac. I jednostavno me ta slika općinila. Ta slika, recimo, spada u mom tom nekakvom imaginarnom muzeju, spada među najznačajnije. To je, recimo, nekakav moment koji pamtim, koji mi je. Ali zapravo živim u tom miljeu, živim cijeli život. Svako od nas ima to, čak i kad nije svjestan. I ne mora biti umjetnina. To su one neka sjećanja, neke impresije često puta. To je u proširenom smislu taj imaginarni muzej. Moj takozvani imaginarni muzej je puno širi od jednog razdoblja koje god ono bilo. Dapače, srednji vijek, romanika, neki od najljepših primjera arhitekture su koje ja obožavam, zaista koje pamtim kao fascinantne su. Mala jedna crkvica, kapela u Saint-Marie de la Mer, koja je romanička. Sjajnog njemačkog umjetnika Anselma Kiefera. Mislim, jedan doživljaj koji ću pamtiti, iako je ovo bio jučer i iako je suvremena umjetnost. Vjerojatno do kraja svog života, recimo Francis Bacon, Kippenberger, naravno Murtić, Vrkljan. Evo sad radim na izložbi Vehabović, odnosno na projektu Vehabović. Mladi umjetnik koji svojim i intelektom i stanjem slikarskim stvara jedan vrlo interesantan umjetnički svijet. Caravaggio, kojeg sam imao čast i zadovoljstvo da čak i izložbu napraviti. Mogao bi vam sad satima govoriti o umjetnicima koji me iz ovih ili onih razloga u kojih situacijama privlače, fasciniraju i tako dalje. Umjetnost nas čini boljim. Živjeti s umjetnost je kao i sa svim drugim. I dobro i loše, i lijepo i ružno. Bilo je lijepih i ružnih stvari i tako dalje. Apsolutno.
kako ima smisla sanjati da ćeš dobiti papirić? Ćeš sanjati nešto što je zaista, nešto što vrijedi sanjati. Nešto što je, kad govorimo o sanjanju, ne mislimo o spavanju pa sanjanju, nego nečemu željenju, stremljenju nečemu. Onda treba stremiti nešto što je možda i neostvarivo, ali je pokretač. Takvi snovi, takvo sanjanje, su ono što je zapravo pomiče čovječanstvo i pomiče čovjeka kao takvoga. I moj život koji nadam se da će biti još sljedećih ne znam koliko godina, isto tako u umjetnosti, jednostavno pokušavao sam učiniti ono što mogu za, pa recimo, kulturu, umjetnost, Zagreb, Hrvatsku, Europu. Sam mogu. Puno toga nisam ostvario što sam htio, puno toga sam ostvario što nisam mislio da ću ostvariti. To je to. Da, uvijek, još uvijek. Sanjam sad tako da ćemo pokrenuti obnovu muzeja. To sanjam već zadnjih 3... To sanjam puno duže zapravo. I to mi je recimo jedan od snova kojim sam jako tužan da nisam ostvario. Ali nadam se da ću barem pokrenuti to sad u ovoj fazi. Svako mora na svoj put. Nema recepta, nema pouke ili poruke koje bi ja sad nekom dao koja je... Ne. Umjetnost jest upravo ono što sam rekao. Ono što čini život čovjeka boljim, ne lijepim. Nije bitno da je lijep, boljim. U različitim oblicima, čak i kad nije lijepa umjetnost. Jer umjetnost ne mora biti lijepa.